Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Lokalno. Bavit ćemo se temama koje nas itekako brinu i temama koje su oko nas. Mogu vam odmah reći, pričat ćemo o zdravstvenoj skrbi na području Virovitičko-podravske županije, a upoznat ćemo i Oldtimer klub Virovitica. Ostanite uz nas. A prije prvoga razgovora idemo pogledati i prognozu vremena. Zapravo slijedi rubrika Informativno, u kojoj ćemo osim prognoze vidjeti i ostale servisne informacije. Kao što sam rekla, danas će biti i veselo, ali i vrlo ozbiljno u emisiji Lokalno, s obzirom na to da će prva tema biti ona ozbiljnija. Naime, radi se o zdravstvenoj skrbi i socijalnoj u Virovitičko-podravskoj županiji, pa tko bi o tome mogao najbolje pričati ako ne pročelnica Upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i branitelje, gospođa Melita Sirovica. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala lijepa na pozivu i dobar dan svim vašim gledateljima. Ono što uvijek čovjek kad mu se dogodi nešto loše pomisli, samo nek smo zdravi, sve drugo funkcionira. Tako da je ovo tema broj jedan, čini mi se, mnogim našim gledateljima. Trenutno odmah ću vas pitati kako biste ocijenili zdravstvenu skrb na području Virovitičko-podravske županije. Teško je ocijeniti zdravstvenu skrb s mog stajališta, zato što mogu ju gledati kao pacijent, ali isto tako mogu gledati kao osoba koja se time bavi u okviru svog radnog vremena. Stvarno, županija i sve zdravstvene ustanove kojima smo mi osnivač su se potrudile da sva opremljenost, znači kad su u pitanju zgrade, kad su u pitanju uređaju, oprema, su stvarno na jednoj zavidnoj razini. Međutim, problem kod nas, s obzirom da se nalazimo između Osijeka i Zagreba, da je fluktuacija kadrova jako velika, problem su kadrovi. Znači, i to više nisu samo problem doktori medicine i specijalisti, već sad počinje biti nestašica i srednjeg stručnog kadra, znači medicinskih sestara, ali to još uvijek nekako pokušava se i uspjeva se zadovoljiti. Znači, sve što smo mi učinili je da se doktori stvarno šalju na edukacije, da idu na specijalizacije. Međutim, svi završeni doktori medicine kad završe fakultet dođu kod nas u pravilu u dom zdravlja, u primarnu zdravstvenu zaštitu, ali svi već tada kažu da oni čekaju specijalizacije u pravilu na sekundarnoj razini, kod nas u općoj bolnici ili u nekoj drugoj zdravstvenoj ustanovi izvan Virovitice, i da u pravilu preferiraju da specijaliziraju specijalizacije iz bolničke zdravstvene zaštite.
Međutim, sad smo imali natječaj kojeg financira Evropska unija, gdje smo poslali na specijalizaciju tri mlada doktora iz opće obiteljske medicine i jednoga za ginekologiju, za primarnu zdravstvenu zaštitu. Tako da to se nije desilo, evo, od kad sam ja na ovom radnom mjestu, imali smo samo jednog doktora opće medicine koji je završio i koji sad već radi, a ovi su sad otišli ove jeseni, odnosno sad su još uvijek neki tu, ali odlaze za Zagreb na specijalizaciju. Ta specijalizacija traje 5 godina, tako da je to još jedan od problema koji je nastao, jer su te ordinacije u kojima su oni nositelji timova ostale prazne. Mm-hmm. I sada kud imamo jako puno ordinacija koje su male po broju pacijenata i nemaju nositelje timova, sad još i ovo, ravnatelj doma zdravlja je prinuđen da stvarno eksperimentira i slaže radna vremena i moli doktore iz različitih zdravstvenih ustanova da uskaču dok ti doktori ne završe svoje specijalizacije. U bolničkoj zdravstvenoj zaštiti je situacija, rekla bih, bolja što se tiče da je zainteresirano za specijalizacije veća, međutim, tamo je bio jako veliki, kao i u primarnoj, kod nas jako puno doktora bilo 65 plus, odnosno 70, koji su otišli iz mirovine i koji sada rade na 4 sata jer imaju pravo po zakonu, gdje krpaju ove ordinacije koje nemaju nositelja timova. Takav je isti odliv bio i u bolnici i došlo je do jedne velike smjene naših specijalista i sad dio mladih doktora koji su vratili specijalizacije se vraća, a dio odlazi naravno negdje drugdje ili zbog nekih, možda su si našli bračni partner ili nešto, ili su dobili nekakve bolja radna mjesta jer njima je svima puno interesantnije da rade na nekakvim KBC-ovima u nekim većim institucijama gdje je mogućnost napredovanja, odnosno učenja, puno veće mogućnosti pruža nego što je recimo u jednoj običnoj općoj bolnici kao što je Virovitica. Ali specijalizacije se stalno raspisuje, doktori dolaze, idu na specijalizacije, mi se nadamo da će se taj trend promijeniti jer mi kao županija pokušavamo to stimulirati tako da plaćamo najamnine već godinama. Znači za naše mlade doktore koji dolaze izvan naše županije i tu su do odlaska na specijalizaciju, znači mi njima dajemo do 200 eura mjesečno za najamninu i sufinanciramo kamate na stambene kredite za sve doktore koji ovdje znači kupuju prvu nekretninu i što je nama puno sigurnije, znači da znamo da će oni tu ostati raditi. U Zavodu za javno zdravstvo isto je problem s specijalizacijama, a naravno i u hitnoj. U hitnoj jedno vrijeme bilo super jer su isto tako mladi doktori dolazili, imali su popunjene timove, međutim sad je isto takva fluktuacija, puno je bilo raspisanih natječaja i doktori jednostavno dolaze i odlaze i to je naš problem. Znači problem kojeg se skoro neće riješiti jer imamo od 44 ugovorene ambulante, odnosno ordinacije opće medicine, kod nas vam 13 ordinacija nije popunjeno nositeljima timova. Negdje su objektivni razlozi, znači gdje su otišli doktori i nositelji na specijalizaciju. S druge strane imate ordinacije koje imaju po 151 pacijent koji bi bio upisan, gdje vi ne možete ugovoriti s HZZO-om tu ordinaciju jer je postoje minimumi koji kažu koliko možete, a maksimum je preko 2000 pacijenata. I onda imate takav srazmjer gdje onda smo mi sada, s obzirom da je prošli tjedan bio rok za dostavu prijedloga mreže, nove mreže za primarnu zdravstvenu zaštitu, gdje smo mi predložili da se razgovara ministarstvo sa HZZO-om koji je u stvari taj koji ugovara zdravstvenu zaštitu, da se razmotre neki novi kriteriji, da se omogući ugovaranje takvih ordinacija, da ne mora biti znači sve dane u tjednu, svaki dan po 8 sati, nego da se omogući ovisno o broju pacijenata da se doktori ugovore u dvije ordinacije pa da rade ili po 2, 3, 4 sata po nekoliko puta tjedno, ovisno znači o ordinaciji koja postoji na pojedinom području. Znači bio je nekada davno
razgovor o tome da bi možda, s obzirom da se smanjuje ova mreža koja sad postoji, je bila napravljena još za vrijeme kad je naša županija imala preko 100.000 stanovnika. Svi znamo da to sada nije tako i da je broj stanovnika 74.000 i da bi se očekivalo da se smanji broj ordinacija kod nas u županiji. Međutim, mi smo se vodili s tim, što je župan apsolutno za to, da nijedna općina koja je imala ugovorenu ordinaciju ne ostane bez ordinacije. Bez obzira što ima mali broj pacijenata, problem u našoj županiji je velika rasprostranjenost, mala naseljenost, depriviranost područja, staračko stanovništvo koje prometno nije moguće da bude povezano da bi išlo u prvu najbližu veću ordinaciju, i tako da smo mi stava da trebamo zadržati mrežu u ovakvom obliku, ali da se trebaju promijeniti kriteriji ugovaranja, što bi omogućilo ravnatelju doma zdravlja, jer u pravilu u tim ordinacijama nema nikoga privatnog, nego one po zakonu ravnatelj doma zdravlja ih mora organizirati i osigurati dostupnost zdravstvene zaštite. I upravo sam se čula sa ravnateljem koji je rekao da je nešto u tom prijedlogu kakav smo mi predložili ministru da se pregovara, jučer na portalu zdravlja objavljeno da će se ići sa HZZO-om. Mi sad ne znamo kakvi će kriteriji biti, ali nadamo se da će biti na tom tragu, pa nek se pomakne malo po malo. Mi ni ne očekujemo da će to biti drastične promjene, ali nek nam se omogući nekakva fleksibilna mogućnost ugovaranja baš takvih, kažem, ordinacija koje možda imaju 150, 300, 500 ili ne znam koliko, da ti pacijenti ne ostanu bez zdravstvene zaštite, ali stvarno nema potrebe da tamo svaki dan dolazi netko i sjedi 8 sati. Mi imamo sreću što imamo sestre koje u takvim ordinacijama koje nemaju nositelja u pravilu poznaju svoje pacijente, pa onda uz doktora koji se mijenja, jer ono, znate da kad nemate nositelja tima, da tam dolazi, ne znam, svaki put neko drugi ili iz hitne ili neko koji je ugovorio sa domom zdravlja, i da te sestre poznaju svoje pacijente, da većinu njihovih problema znaju, i onda doktor dolazi za one stvari kad nije u pitanju recept, slanje recepta ili vađenje krvi ili ostalo, znači da bi ga observirao i dao mu ovoga, nakon pregleda, nekakvi daljnji tijek liječenja da bi se došlo do nekakve njegove anamneze i nekakvog kvalitetnog liječenja. Dobro, sad kad ovo gledatelji gledaju i kad vas slušaju, svako polazi od sebe, kao što sam rekla na početku, pa upravo to me i zanima. Kako ti liječnici koji se mijenjaju zapravo mogu poznavati svoje pacijente? Vrlo često radi se u žurbi, a vjerujem pogotovo u malim mjestima da pacijenti imaju potrebu malo pobliže liječniku objasniti što je. Ne vjerujem da netko ide kod liječnika ukoliko baš doista za to nema potrebe. Dakle, kako zapravo, evo, i liječnicima nije lako, treba se ući u slučaj svakog pojedinačnog pacijenta. Jesu li zapravo onda pacijenti ti koji su najnezadovoljniji? Pa, nažalost, moram reći da jesu. Uvijek ima i onih koji su stvarno s razlogom nezadovoljni, a uvijek imate i pacijenata koji očekuju da doktor postupi u skladu s njihovim traženjima i misle da oni znaju dijagnozu, dođu i traže, pa se onda doktori ljute. Znači, stvarno nije lako, i kad doktor dođe u ordinaciju, prvi put je, i ako se radi o tim ordinacijama u kojima je većinom staračko stanovništvo, stanovništvo koje ima jako puno kroničnih bolesti, a kod nas je velik porast i malignih bolesti, teško je to liječiti, teško je to održavati, jer su to pacijenti koji zahtijevaju stalnu, kontinuiranu i kvalitetnu skrb. I nažalost, ne mogu sad reći ili pohvaliti da to uvijek završi dobro, ali rekla sam vam, u većini takvih ordinacija su sestre te koje doktoru daju informacije, s obzirom da su one godinama u istim ordinacijama, i mogu ih uputiti u osnovnu anamnezu. S druge strane, svi su oni povezani informacijskim sustavom, gdje oni kroz sustav vide apsolutno sve što su oni prošli u njihovim pretragama da bi došli dijagnoze kak je bilo, ali to je stvar koja zahtjeva puno više vremena, gdje onda taj doktor ne može njemu biti za takvog jednog bolesnika
minuta, dovoljno 15 minuta, on se njime mora baviti puno više. I znači onda bi bilo dobro kad se to ne bi moralo dešavati da se svaki dan ili svaki drugi mijenja doktor, nego kad bi on ostao barem dulje u vrijeme u toj ordinaciji. Tako da mi se nadamo da će se nešto promijeniti, da će se moći ići na kvalitetu, ali ne može netko tko je došao iz hitne, ko tamo radi drugačiji sistem liječenja, drugačija je praksa, znači rade apsolutno drugi posao, drugu vrstu posla, ne može, jer opća medicina je vrlo zahtjevna. Opća medicina mora imati širok spektar znanja da bi sve ono što netko dođe od specijalističkih pregleda znao poslije liječiti, održavati i pomoć da napreduje čovjek u liječenju ili održavanju svoje kronične bolesti. Nije jednostavno i kažem, uvijek postoji i ono da su u pravu i liječnici kad kažu da im je teško, ali svakako i pacijenti imaju pravo biti nezadovoljni. Ali, kažem, moramo opravdavati da mi pokušavamo maksimalno se potruditi da dobijemo doktore, jer u stvari je ta primarna zdravstvena zaštita najbitnija, jer ako vi dobro odradite posao na primarnoj zdravstvenoj zaštiti, da dobro liječite ljude, onda oni neće imati puno potreba da idu u bolničku ili neku veću, jer se možda ta bolest neće razviti, oni će dobiti ono što njima tamo treba, a ako je pacijent zapušten, što se desilo sad nakon 3 godine korone, puno je pacijenata zbog, znamo svi iz kojih razloga, postalo, nisu išli kod doktora, nisu mogli, bili su bolesni, razbolili su se više i oni su praktično, ono da kažem pod navodnicima, zapušteni pacijenti za koje treba puno vremena da bi se njima sad postavile, napravili sve te pretrage koje znamo da postoji liste čekanja u bolnicama i da bi se njima postavile nove prave terapije koje bi njima pomogle i održavali ih da mogu kvalitetnije živjeti ostatak života. A znamo da su se kod nas po popisu stanovnika i sami vidimo, životna dob stanovnika se povećala, što znači da imamo puno više starijeg stanovništva sa kroničnim bolestima koji stvarno ono moraju imati redovno održavanje terapija i to kvalitetnih, da im se ne bi neke druge bolesti stvorile zbog krivog liječenja, recimo. Da, ovo su doista teške teme. Ja volim često reći bolje spriječiti nego liječiti, ali evo nas dvije smo došle baš do ovoga dijela kad nam je doktor potreban. Radi se nešto, zapravo priča je krenula o tome da će sestre dobiti malo više ovlasti, to ste evo i vi rekli na tom tragu, da će i one moći evo umjesto liječnika uskakati. To je samo za hitnu medicinu, znači ono da bi timovi dva prošli edukaciju, apsolutnu edukaciju i da bi kao što je u nekim drugim europskim zemljama, s obzirom na nedostatak i ostalo, da bi, jer oni sad nemaju nikakve ovlasti bez liječnika postupati, da bi oni mogli izlaziti na teren u nekim hitnoćama i davati im neke terapije, ali kažem, to je budućnost hitne za koju mislim da su rekli da su ih nominirali u europskim fondovima i da bi se te edukacije radile iz sredstava europskih fondova, što bi daleko pomoglo na terenu da ne moramo imati svuda nositelje timova sa doktorima i da bi one mogle rješavati takve slučajeve, znači kao timovi dva koji sad imaju ili dva medicinska tehničara ili medicinskog tehničara i vozača, da oni to odu i odrade na teren, a doktor onda može ići u neke hitnije slučajeve koji su nepoznati ili koji ne mogu dati terapiju. Znači to je stvar samo za hitnu. U primarnoj medicini to nije sa sestrama slučaj. U cijeloj Hrvatskoj je zapravo ovakav veliki problem s liječnicima, nije samo u Virovitičko-podravskoj županiji. Što se zapravo dogodilo? Imamo li mi dovoljan broj liječnika? Ima li dovoljno djece koja žele studirati medicinu? Pa onda upravo zbog ovih specijalizacija se ovo dogodilo ili nešto sasvim drugo? Ili su nam liječnici doista otišli van za boljim uvjetima rada? A mislim da je to kompleksna priča za cijelu našu državu s obzirom na odljev stanovnika pa tako i liječnika. Znači, kod nas jako puno po stipendijama vidimo jer mi financiramo deficitarna zanimanja pa tako i liječnike. Znači, ima dosta djece koji studiraju, međutim, rekao sam vam, oni praktično
studiraju da bi završili neke specijalizacije i onda je sve stvar njihovog osobnog stava i njihovih želja, da li oni žele ostati kod nas ili žele ići van. Jer imate vi nekoga kojem možete dati ne znam šta, ako je on odlučio da će otići van zato što, ne znam, ima takvu percepciju. Mladi ljudi danas nemaju granica, znači prometna povezanost i svačilo, znači oni nisu ograničeni kao nekad ni vezani za mjesto. Znači, ako je netko odlučio, ne postoji ništa što će ga zadržati tu. Po nekakvim statistikama kad se je govorilo, nekad je bilo manje liječnika nego sada, ali je problem u tome što je kod nas promijenilo se u odnosu starijih i bolesnijih u odnosu na nekadašnje stanovništvo. S druge strane imate da je odljev liječnika koji su bili u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u zadnjih nekoliko godina veliki. I oni masovno, sad je smjena generacija, rekli bismo sada, mi u zadnjih 4-5 godina otišlo je 10 doktora iz primarne zdravstvene zaštite u mirovinu. I to vam govori da je to smjena generacije i vi sad trebate to popuniti, a ne možete popuniti zato što mladi doktori nemaju toliko iskustva koliko su imali ovi, njima treba vremena da savladaju sve to. Nije dovoljno se vratiti s fakulteta i biti spreman raditi u jednoj ordinaciji od 1700 ili 1900 pacijenata koji stvarno zahtijevaju skrb. Znači nisu samo oni neki koji su kontinuirano u puštanju recepata za koje ni ne morate otići kod liječnika. Tako da taj proces, mislim, će trebati malo više. Ministarstvo se sad trudi razno raznim nekakvim projektima i nekakvim intencijama da ih zadrži tu. Međutim, vidimo da su, vidite u javnim nastupima i ostaloga, da su njihove želje i očekivanja možda i drugačije nego neke generacija prije. Tako da mi njih pitamo i mi njih pokušavamo saznati kako da ih zadržimo. Znači, sami znate da smo u bolnici nabavili i magnet, i CT, imamo radiologiju, sad smo, mislim, i za pulmologiju ovoga, bronhoskop smo nabavili, znači apsolutno sve te nekakve najnovije uređaje koje možemo da bismo zadržali ovoga, naše stručne, recimo, doktore koji imaju specijalizacije tu, ali nekad ni to nije dovoljno. Stvarno su to sad kompleksne priče svakog od njih. Sve je vezano uz njihove želje, uz njihove. Mislim da nekad nije ni novac samo. Mislim, sad se stvarno sve pokrenulo i svi misle da nije plaćeno, ali evo, ministar je i to pokrenuo, da će se promijeniti, pogotovo za primarnu zdravstvenu zaštitu koja je bila jako neatraktivna jer su velike razlike u plaćama. Mislim, ajmo kad to onako kratko, da su radi o plaćama, nekim ne drugim stvarima, ali su i koeficijenti bili različiti, a da ne govorimo da u primarnoj zdravstvenoj zaštiti vi nemate mogućnost ni dežurstva, ni pripravnosti koje su bolnici plaćeni, koje njima onda podižu njihova primanja na puno veću razinu nego u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Da i u privatnoj praksi su puno veća primanja nego kad ste vi zaposlenik doma zdravlja. Znači, postoji x razloga zašto netko odluči da neće raditi u primarnoj općoj obiteljskoj medicini, nego želi raditi u nekoj bolnici ili u nekoj drugoj ustanovi, a mogućnosti su velike. Znači, danas ne znam koji doktor u Hrvatskoj bi se mogao požaliti da ako bi htio negdje raditi da ne može dobiti posao. Ne mogu dobiti specijalizaciju, pogotovo ne u velikim gradovima, zato i svi doktori koji završe fakultete iz velikih gradova dolaze kod nas na specijalizacije, završe specijalizacije i onda uz sve one uvjete koje moraju ispuniti, odlaze tamo kud si žele, jer gotove ljude svi trebaju. Mm-hmm. Znači, pogotovo kad su stručnici. Dobro, evo, problem je veliki, zapravo skoro ne rješiv, pratit ćemo tu situaciju i to na nivou države, ministarstva zdravstva, pa da, evo, kako i to. Kako svima, tako i nama. Tako je, da. Naravno, evo sad smo spomenule i tu zapravo nesretnu temu da imamo sve više starog stanovništva, županija je raštrkana, mala sela nisu prometno povezani, pa onda evo došli smo i na ovu temu socijalne skrbi, čiji je vaš ured također zadužen za to. Kako stojimo, dakle, što se sve radi za te ljude koji su odsječeni prometno, koji su evo stari, o kojima nema tko zabrinuti, kakve projekte županija provodi vezano upravo za ovu populaciju? Pa kad je u pitanju socijalna skrb, županija evo od 1.1. više nema nikakve nadležnosti zakonske vezane uz tu socijalnu skrb, osim što radimo sve nekakve aktivnosti koje
kako bismo pomogli našim stanovnicima da riješe svoje probleme. Svima je poznato iz medija da se jako puno iz fonda, socijalnog fonda financiraju projekti za Zaželi i ostali kao koji su pomoći u kući. Znači, Centar za socijalnu skrb je sad prestao biti pravna osoba i postali su zavodi za socijalni rad i oni su, znači, samostalni u tome. Mi smo do 1.1. imali decentralizirana sredstva, ali više ih i nemamo. Znači, mislim, i to govorim od uvijek, da danas nijedna starija osoba koja nema primanja ne mora biti bez primanja, i to sam govorila i u našoj zdravstvenoj zaštiti gdje imamo patronažne sestre koje imaju pravo otići u svaku kuću, svaki liječnik, svim načelnicima koji sad imaju nekakve komunalne redare, imaju neke službe, znači koji poznaju stanovnike na svom području, da uvijek mogu dostaviti podatke o osobama za koje znaju da nemaju primanja, da za njih nema tko brinut, da ih dostave sad u Zavod za socijalni rad i da će njihovi tada stručni radnici izaći na teret i utvrditi da li osoba stvarno ostvaruje sve uvjete da bi dobila zajamčenu minimalnu naknadu. Jer to je ono što danas stvarno može pomoći tom staračkom stanovništvu koje živi na selu da pokrijete svoje osnovne životne potrebe, što su lijekovi i neke režije, jer u pravilu hranu ili si imaju, dobiju ili tako. I malo se toga i bilo pokrenulo, ali još uvijek mislim da se može. Preko tih projekata za Zaželi, pomoć u kući i ostalo, riješene su dostave hrane. Kod nas postoje udruge koje su se registrirale za te pomoći i, znači, i općine su ugovarale te projekte i udruge, i, znači, čak je bilo u zadnjoj, kad je bio zadnji natječaj, da su bili praktično pokriveni svi do kojih su oni podataka mogli doći i da su tražili tko bi bio kandidat još, jer je to natječaj koji mogu pokrit sve stanovnike koji su zainteresirani, odnosno ispunjavaju praktično ono uvjete da su sami i da nemaju tih pomoći, da im neko pomogne. Naš Crveni križ je imao i onaj projekat da su iz depriviranih područja imali prijevoz do Virovitice, da ih voze do doktora i ostalo. Taj projekat je poslije ugovoren samo s općinama jer je istekao. Znači, osim toga, uz tu zajamčenu minimalnu naknadu, oni su sad bili, znači, dobivali su i energetski dodatak koji još uvijek se dobiva u tom iznosu kojeg imaju, ali, znači, Centar za socijalnu skrb, odnosno Zavod za socijalni rad sada je taj koji je nadležan za brigu o svim socijalno ugroženim stanovnicima, i ako vide da oni ne mogu sami zadovoljiti svoje potrebe doma, oni su ti koji se s njima dogovaraju i rješavaju njihovo stambeno zbrinjavanje u smislu udomiteljstva ili u neku drugu socijalnu ustanovu da bi se za njih netko brinuo. Evo, tu ćemo stati. Naše vrijeme, nažalost, isteklo. Još sam imala dosta pitanja na pameti zapitati vas, a to samo znači da ćemo se morati malo češće viđati ovdje u našem studiju kako bismo, evo, prošli tu svu problematiku mnogih naših gledatelja koji su trenutno uz male ekrane. Za sada hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Ivana su u drugom današnjem razgovoru nakon relativno teške prve teme. Vjerujem da ćemo se sad itekako zabavljati, jer svi članovi Oldtimer kluba Virovitica kažu da se isključivo zabavljaju u tom klubu, pa pretpostavljam da će to potvrditi i moj gost, predsjednik ovog kluba, Tomislav Maloča. Dobar dan, dobro mi došao. Ines, dobar dan tebi i naravno dobar dan svim gledateljicama i gledateljima. Znam da zapravo cijele godine imate jako puno posla, ali namjerno stavljam ovakve navodnike jer, kao što sam rekla, vi se zapravo zabavljate. Da. Jel to ide zajedno, zabava i posao? U našem klubu da. Zabava i posao, svi volimo to što radimo. Dakle, svi volimo i stare automobile, i stare motore i sve to što veže tu neku autoindustriju, automoto industriju tih godina. Dakle, to je
Svaki oldtimer je stariji od 30 godina, dakle uh-huh. sve ono što je proizvedeno. Na ljude se to ne odnosi, od 30 godina to su najbolje godine. Tako je. Dobro, samo sam htjela provjeriti. Moram pohvaliti naše članice i članovi koji su i mlađi, naravno, uh-huh. i koje to zanima. Tako da, mi se uistinu dobro zabavljamo, družimo, ne samo mi u klubu, već i ostvarujemo brojne prijateljstva i suradnje s ostalim klubovima, ne samo unutar Hrvatske, već evo, možemo reći od ove godine, odnosno prošlog susreta za Rokovo, smo stvarili tu neku međunarodnu suradnju, tako da evo, širimo nekakve vidike. Uh-huh. Jako je lijepo zapravo što ste u Viroviticu doveli svu tu vrijednost oldtimera koja zapravo postoji u Hrvatskoj i šire, tako da ljubitelji ovakovih automobila stvarno imaju samo riječi hvale za vas. I za vas je ona redovna skupština, naravno ti si i dalje na čelu ovoga kluba. Reći ćeš mi naravno što ste isplanirali za 2023. Iako mi se čini prebrzo i ova godina leti, već smo u trećem mjesecu. Tako je, da. Polako otvaramo sezonu. Kroz nekakvih tjedan dana idemo na otvorenje sezone na međunarodni jedan susret, a to je u Suboticu, dakle u međunarodni klub Subotica, gdje ćemo s njima otvoriti ovu godinu i sve ono što će se događati ove godine. Da se vratim samo na našu skupštinu, na pitanje. Da, imali smo skupštinu, ona je odrađena po svim onim planovima. Sve smo radili u protekloj 2022. kako je bilo planirano. Čak smo i neke stvari odradili dodatno i više nego što smo to planirali. To su nekakvi odlasci. Ono što planiramo za ovu godinu je jedan zanimljiv Tomos susret koji ćemo imati 30. svibnja. To smo radili prošle godine. Malo nas je kiša poremetila nam taj plan za taj dan, ali... Hoćemo li ove godine napraviti neki plan B za te Tomose ukoliko se nešto dogodi? Pa nas ni kiša ne može spriječiti da se mi vozimo. Uhvatili smo jedan onako period, nekakvih sat i pol gdje nije bilo kiše i odradili smo taj krug, taj džir. Došli su nam prijatelji iz Slovenije, znamo i sami da se Tomos proizvodio tamo. Mi imamo dosta članova našeg kluba koji imaju te mopede, motocikle, i tako da ove godine planiramo 30. svibnja, evo sad možemo reći ovako javno, to je datum kada ćemo odraditi naš Tomos susret. Da, sljedeći... Je li komplicirano registrirati takve Tomose koji su se evo, proizvodili davno, pa sad više možda nema niti dijelova za takve? Ima dijelova, da. Ima dijelova, nije komplicirano. Zapravo, biti toga što mi radimo je da te dijelove prikupljamo, skupljamo razno raznih prijatelja, kolega iz Hrvatske i van Hrvatske. Dakle, ta nekakva suradnja i ta komunikacija između nas postoji i uvijek se nabavi nešto što se želi, naravno. Tako da nema. Dokle će to tako? Koliko još godina možemo unaprijed razgovarati? Uvijek mi iskopamo negdje nešto što je zanimljivo. I onda to, pretpostavljam, ima malo veću vrijednost. Da. Pa zapravo vrijednost je toga svega da mi iz nekakve stare krame, ili kako ćemo to nazvati, starog hrđavog motora ili automobila, zapravo napravimo jednu prekrasnu ljepoticu ili ljepotana i vratimo ga na cestu. To je zapravo bit toga svega, da spasimo ta vozila od zabora, spasimo ih od toga da trunu negdje i da ih vratimo ponovno u život. To su uistinu vrijedni automobili i vrijedni motori i bilo bi šteta da propadnu. Uvijek kad te slušam, ne mogu vjerovati zapravo sve ovo što čujem. Dobro, nakon Tomos susreta, što ćemo dalje? Da, dolazi nam Rokovo, 13. kolovoza, Rokovo u Virovitici. To sam planirao napraviti u jednom manjem obimu, no međutim, dogovorili smo se da ipak nećemo to praviti u obimu samo Oldtimer klubu Virovitica, da samo naši članovi budu na tom susretu, na toj izložbi, već ćemo ipak napraviti onu pravu izložbu kako smo i planirali prve godine, da to bude međunarodnog karaktera, jer nam dolaze za Rokovo već najavljeni i kolege iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Makedonije, Crne Gore, Rumunjske i Bugarske. Svaka čast. Ako oni potvrde svoj dolazak kroz još nekakvih mjesec i pol dana, onda će to biti jedan pravi onako susret. I sve nas je zapravo strah gdje ćemo te sve automobile u centru grada i smjestiti, ali dobro. Zapravo se planira centar grada, već da, sad možemo da najaviti gledateljima, a zanima me gdje ćete te ljude smjestiti. Moram te to pitati kao i sve organizatore bilo koje druge manifestacije u gradu. Tu dolazi do tog nekog problema smještaja na području Virovitičko-podravske županije, smjestit ćemo ih negdje, imamo i privatnih smještaja i
naše kolege su se ponudile. Svatko od nas ima jednu sobu ili dvije možda gdje mogu ti gosti prespavati taj dan ili dva. Jer tako i mi u ostalom radimo kada dolazimo na nekakav drugi međunarodni susret. Ovo je zapravo prekrasno. Ja se sjećam u Pitomači je bio Fedaf davno, davno kad su dolazila djeca iz isto tako cijelog svijeta, jedni kod drugih, i to su zapravo prijateljstva za cijeli život. Vratilo se oldtimer, pa vraćamo u to doba. Odlično. Dobro, kako onda to izgleda, osim što auti budu lijepo parkirani u centru grada, hoće li biti naravno neki defile, nekakva kolona? Moram otići malo dalje, otići na 9. mjesec, odnosno 10. rujna, kada ćemo raditi reli Virovitičko-podravskom županijom. Tu smo dakle napravili razliku između izložbe za Rokovo i relija za dan Virovitičko-podravske županije. Za Rokovo ćemo ipak biti stacionirani u samom centru, napraviti jednu izložbu, napravit ćemo jedan defile po gradu, odvesti naravno ljude na ručak, naše goste, ali nećemo se ništa previše voziti. Dok za tog 10. rujna planiramo vožnju Virovitičko-podravskom županijom, još neću ići sa detaljima oko destinacije za ovu godinu, ali uvijek našim gostima za reli ponudimo nešto novo i odvedemo ih na neku lokaciju gdje stvarno i uistinu oni ostanu ono paf. Uvijek im ponudimo nešto novo, drugačije. Jer nije, kažem, samo stvar u vožnji, nego mi prilikom odlazaka u druge klubove, u druge gradove i upoznamo tu njihovu kulturu, odnosno upoznamo tu njihovu povijest tog grada kojeg posjećujemo, i to je zapravo prava ta čar da upoznajte i one ljude na neki način koji su tamo, koji su pripremili to sve skupa, i tu povijest koja je, znamo, evo, doći u neke gradovi gdje je onako fascinantno, neke stvari nismo znali i evo, učimo i dan danas. I ja pretpostavljam da ona i oni upoznavaju Viroviticu iz svih kuteva, od prekrasnog centra grada, svih znamenitosti koje imamo, i onda to šire dalje. To je također jako važno. Da, za Rokovo smo ih vodili upravo naš dvorac u centru i ostali su svi oduševljeni. I naravno ti ljudi se u nekoj prilici ponovno odlučuju i dolaze u Viroviticu. To je zapravo bit toga. Dobro, ono što sad već možemo reći da ste dio turističke ponude cijele naše županije, ne našeg grada. Imate li taj osjećaj unutar kluba? Imamo. Upravo zato što taj feedback nekako od tih naših gostiju koji dolaze tu kod nas kažu da stvarno neke stvari nisu vidjeli. Kroz klub, kroz obilazak tih destinacija vide na neki način to sve skupa i, kažem, još jednom upoznamo ih s tim našim ljepotama koje nude Virovitičko-podravska županija. Isto tako, kažem, jednako i mi upoznamo neke druge mjeste, neke druge gradove i neke druge zemlje. Evo, kažem, počeli smo odlaziti u ostale zemlje, ne samo u regiji, već i puno dalje. Prije nekakvih 2-3 tjedna smo imali jedan zimski reli u Sarajevu, dakle išli smo za Sarajevo, kažem još jednom, evo, Srbija u skoroj budućnosti. Bili smo prošle godine u Češkoj, dakle to je bio onako zanimljiv posjet. I to onda Češkoj. Sa autom odete u Češku ili ga ipak vozite u nekom drugom vozilu? Da, ovo je ipak bio posjet jednom oldtimer motoklubu. Gdje smo radili s njima jednu vožnju, tako da smo naše motore vozili ipak na prikolici. Da, starodobne motore. I bili smo uistinu atrakcija i preko Mađarske i Slovačke i Češke kada smo putovali u tom kombiju sa tim motorima iza. Bili smo ono prava atrakcija, jer ti motori nisu bili toliko zastupljeni možda na njihovom području. Ali evo, pokazali smo svu tu našu raskoš naših motora u Češkoj i tu se stvorila ta suradnja između prijateljskog grada Virovitice, a to je Viškov. Pa evo, ove godine planiramo na taj reli, na tu utrku zapravo ići i u Viško u Češku. Kako to izgleda, utrka zapravo oldtimera? O čemu to ovisi? O spretnosti vozača ili ipak auto treba biti možda malo? Što se smije, što se ne smije. Ne, mi se ne utrka. Bila je čak i utrka sporosti, ne? Znači, ipak naša vozila ne ostvaruju neka velika ubrzanja, velike brzine, ali dobro. Inače, mi ne bodujemo, naš oldtimer klub je u sastavu Hrvatskog oldtimer saveza, dakle to je naša krovna organizacija. Mi trenutno nismo radili i nije nam u planu za ovu godinu, tko zna neko dalje razdoblje, da radimo utrke za prvenstva, dakle ima i tu bodovanja i to se onako, to je zanimljivo, jer evo,
ostvaruju se neki rezultati, neke pogodnosti i tako dalje. Tako da, baš sam jučer evo na YouTube-u pronašao iz 1987. godine jedan video kada su se te utrke motorima vozile kroz naš centar ovdje oko parka, i to je bilo ono neko drugo vrijeme, a sada su ti motori, ti automobili ipak malo u nekim godinama kada ih trebamo malo više maziti, paziti. Uh-huh. Dobro, koliko vas ima trenutno u klubu? 55-60, tu smo negdje. Uh-huh. Do kraja mjeseca još prikupljamo članarine naših uh-huh. članova, budućih i oni koji su već dugi niz godina, možemo reći. Pa evo, tu smo negdje oko 60-ak članova, što je jedan onako respektabilan broj u odnosu da smo mi mladi klub još uvijek. Znači, uh-huh. treća godina nam je rada i zapravo smo mladi. I ono što jako mi je drago čuti, ne samo od predsjednika Hrvatskog akademijskog saveza koji je na skupštini, koji sam prisustvovao, rekao da smo jedan mladi klub, ali da puno radimo. A to da puno radimo, to ne samo da vide u našem HROS-u, već i ostale kolege iz drugih klubova nam to znaju reći, jo, puno radite. Tri susreta vam je puno, ali jednostavno tako smo naučili i to volimo. Evo, vraćamo se na početak one priče da to volimo. Dobro, naravno puno se radi, još ste mladi pa ste puni entuzijazma, što je za svaku pohvalu. Međutim, evo, rekli smo, sad već idete u Suboticu otvoriti sezonu, pa onda naravno da će vaši prijatelji dolaziti i k vama. Pazite li zapravo jedni na druge i na datume koje se postoje tijekom godine, kako biste vi mogli biti dobri gosti i gosti doći k vama? Tako je, da. Da, mora postojati taj nekav kalendar i on je objavljen prije nekakvih 2 tjedna, kažem, naš HROS objavi kalendar, imaju neki klubovi koji prate to sve skupa i nekako se usuglasimo, ali otprilike svi manje više znamo kad tko ima susret, ima tu nekakvih preklapanja, ali obično onda, zato imamo puno članova u našem klubu, pa evo, Subotica se recimo preklapa sa Čakovcem, gdje smo isto tako ono uvijek na njihovim manifestacijama, na njihovim događanjima, tako da će jedan dio kluba ići u Suboticu, a drugi dio u Čakovec. Uh-huh. I uvijek se nađe rješenje. Dobro, to sam zapravo htjela i pitati, s obzirom da, evo, osim članarine, što nudi klub vašim članovima? Evo, vidim da se tu prekrasno druži, dio zastupnika ide na jedno mjesto, dio drugo, ili sami mogu birati? Kako to izgleda vašem članu? Pa, obično se dogovorimo. Uh-huh. Dakle, to je ono što se dogovorimo na nekom sastanku. Imamo tjedne sastanke, to je bitno. Dakle, uh-huh. naš klub nije klub koji odradi samo pokaže jednog godišnje. Da, samo pokaže, već mi uistinu radimo konstantne sastanke i držimo do toga da to bude nekakav kontinuitet, da uh-huh. nije samo... Što radite onda na tim sastancima? E, tu su ti nekakvi dogovori. Uh-huh. Uvijek se nešto događa. Naš klub, preko našeg kluba se može i vozila koja posjeduju vlasnici starodobnih vozila registrirati kao povijesno vozilo. Dakle, izdajemo registarske pločice PV. Uh-huh. Radimo kompletnu procjenu tog automobila i to radi naš kolega koji je onako jako, jako duboko u tome i poznavatelj jako tih automobila i motora. I jednostavno to je neka pogodnost koju dobiju naši članovi, da ta starodobna vozila registriraju po nekim drugim cijenama, i zato mi svi imamo nekoliko vozila u svom vlasništvu i zapravo i samo skupljamo. Uh-huh. A što je, jesu li sad to svi ljubitelji ovakvih starih vozila na jednom mjestu u vašem klubu, ili još znate za neke ljude koji, evo, imaju takvu neku ljubav, znate da u garažama postoje uh-huh. nekakva blaga, a nisu još dio vas? Pa ima, ljudi nemaju vremena. Uh-huh. To je možda, evo, nekako bolest današnjice da nemaju vremena, no ja uvijek govorim da i tih sat vremena tjedno ili dva, odlazak na nekakav sastanak ili neke ljude smo jednostavno izveli, evo, znam jednog našeg člana kojeg smo upravo izveli, privatni je poduzetnik uh-huh. i uistinu radi puno. I sjeli smo tako na jednoj kavi, ja sam mu rekao da ti se moraš pokrenuti na neki način, i kada je prvi put otišao s nama prošle godine za Varaždin na susret uh-huh. sa svojim starim automobilom, on je ostao oduševljen i sada je aktivan član. Dakle, taj posao na neki način vikendom ostavi malo sa strane, odradi malo više u ponedjeljak, ali se odmori, napuni baterije, druži s ljudima, upozna nove ljude i jednostavno ta nekakva ljubav prema tome probudim u tom čovjeku. Evo, ja kažem, pozivam sve one koji možda imaju nekakav stari automobil ili motor u svom vlasništvu, a ne znaju
kamo bi za vikend, mi uvijek znamo. Da, zapravo sad kad te slušam, čini se da je to dosta naporno vezano uz obitelj, uz djecu. Mm-hmm. Jesu li to onda zapravo svojevrsni obiteljski izleti? Zapravo te želim pitati, ima li mjesta ženama u tom vašem klubu, s obzirom da pretpostavljam da su to prave muške spike kad se nađete? Ne moraju biti nužno. Ne, ima jako puno žena koje su i naše članice i pozdravljam ih ovih putem i zahvaljujem jer one su uvijek neko uz nas kada nama je to potrebno, a to je prilikom organizacije tih naših događaja, manifestacija, uvijek su žene one koje ipak uzmu neke stvari u svoje ruke. Uh-huh. Novac, prikupljanje, prijem gostiju, dakle sve ono što trebamo odraditi, to su nam naše članice pomognu nam jako u tome. Evo, moramo reći da ste i na sajmu Viro Expo bili prisutni, također ste se pokazali. Imali, s obzirom da je to konkretno sajam, imali tu nekih upita za prodaju pa da se neki biznis okrene vezano za kupnju nekog starog automobila? Da, bili smo prošle godine na Viro Expo. Ove godine nismo sudjelovali iz razloga što je to bio drugi mjesec, a naša vozila u veljači još spavaju. Uh-huh. Dakle, mi naša vozila teško ćemo izvući iz garaža u zimi. Kažem, tek se sada to nekako budi. Uh-huh. Da, jednostavno, evo, Viro Expo nam je ono, poslužio da malo pokažemo ljudima što mi imamo, a s druge strane i ljudima dođe da pitaju je li to može na prodaju. Uh-huh. Najčešće kod nas, najčešće kod nas to ne, nije na prodaju. I jako se rijetko neke stvari prodaju. Uh-huh. Evo, to je baš onako, mora biti neka situacija ili mora biti da ste našli nekakav drugi automobil, uh-huh, koji je puno bolji, koji vas možda zanima, da ćete se odlučiti za prodaju istoga da bi kupili nekakav drugi. Da, uvijek kad razgovaram s tvojim istomišljenicima, onda kažu ne voliš ga dovoljno, nema tih novaca. To se isključivo ljubavlju kupuje. Ništa, Tomislave, i tebi i tvojim članovima želim puno uspjeha ove godine. Prije svega da ne bude kiše kad budu sve te manifestacije, pogotovo za Tomo se vezano jer eto, niste natkriveni. A ukoliko bude još kakvih značajnih novosti u vašoj udruzi, naravno da si mi uvijek dragi gost. Hvala ti na gostu. Pa hvala vama što nas ovako pozovete u goste i dajete nam priliku da kažemo neke stvari i što ste od početka zapravo uz Oldtimer klub Virovitica. Hvala vam. I dalje ćemo tako nastaviti. Nakon ovih razgovora još nas samo jedna rubrika dijeli do kraja današnje emisije Lokalno, a to je ona u kojoj možemo zajedno zapjevati. Naravno, radi se o rubrici Zabavno. Crne mirno prolaze, ja možda nikad proći neću. Tamo gdje zvijezde izvor nalaze, a zora miriši na sreću. Tamo gdje crne mirno prolaze, znam da sama nikad neću proći, jer moje suze pjesmom silaze, umiti dušo tvoje oči. Let's go.
eto nas, na kraju smo još jedne emisije Lokalno. Hvala što ste i ovoga puta bili uz nas. Želim vam ugodan ostanak i dalje uz program Plave televizije. Doviđenja. Da me vrate.